prva bračna noć. Kaže Fata Muj. Moram ti nešto priznat, ali obećaj da se nećeš ljutit. Hajde u redu. Znaš onog komšiju Sulju? Ja bolam, kako ga ne bi znao? E pa on je meni uzao nevinost prije 10 dana. Čuj, pa što se žališ? Meni uzao Mistriju i Fanglu lani pa još uvijek ne vraća.